U Čakovcu se svakog tjedna tijekom 3 ljetna mjeseca održavaju besplatne radionice JavaScripta. Cilj je mladima prenijeti osnove koje se traže u IT sektoru te im pružiti uvid i iskustvo rada u IT tvrtki. Jedna odlična, zanimljiva priča događa se ovdje u Međimurju u Čakovcu. Naime, inicijativa i proaktivnost mladih ljudi, mladih Čakovčanaca na dijelu. Svakog tjedna 3 mjeseca tokom ljeta održavaju se radionice JavaScripta, čini mi se da sam dobro rekla. Dakle, potpuno besplatne i ovi mladi ljudi zapravo izdvajaju i svoje vrijeme i svoj trud i svoje znanje kako bi unaprijedili, educirali i zapravo stvorili jaču IT zajednicu ovdje u Čakovcu. S nama je danas inicijator cijele ove priče, Roberto Kedemenec. Dobar vam dan. Recite nam kako je došlo do ove inicijative i do ovih radionica. Dobar dan. Prije svega hvala vam na odazivu. Krajem 2018. godine je nekolicina mojih prijatelja me pitala da li bi mogli početi objašnjavati programirati. I sukladno tome našli smo se u kafiću, Starom Rostu u tom trenutku i počeli smo malo po malo se učiti svi poprek. Kad bi to preraslo na kraju godine do nekih 12 ljudi koje je bilo prijavljeno, te sljedeće godine smo imali nekih 30-ak prijava. Nakon toga je došla korona pa smo morali pauzirati, nažalost, cijelu stvar. I sad ove godine smo, kako smo otvorili firmu, maltene smo i počeli s JavaScriptanjem opet kako takvim. Tako da, evo. Zapravo, recite nam kako su zamišljene radionice, to nije samo učenje programskog jezika, to je i nekakvo stjecanje zapravo nekakvog iskustva ili barem uvid u to kako radi neka IT firma. Da, to je na kraju krajeva i poanta cijelog JavaScriptanja kad dočaramo ljudima kako je raditi u IT firmi kroz neko duže vrijeme, znači kroz 3 mjeseca kad ne steknu koje su obaveze, kad steknu kako se radi u timu na kraju krajeva, jer to je isto jedna od najbitnijih stvari. Mi tu jako potičemo ljude na to da komuniciraju jedni s drugima u timu, da ok, pozvat mentora i pitat, ali uvijek je možda bolje malo pitat kolegu sa strane i onda, kako si ovo riješio, mi možeš malo pomoći. Tak stvaramo neke dobre radne navike, jer u poslu isto očekujemo mi pitanja koja idu stalno, a najbolje kad se to na tak niskom levelu rješava gdje jednostavno ljudima nije problem pitati. Tako da uz to dajemo i mogućnost za predavanja. Znači svako ko hoće se može prijaviti na predavanje, održati, snimamo to sve, streamamo tako da uvijek ljudi imaju za svoj self-improvement kad se jednostavno vidi kako oni su pogriješili i kad drugi put mogu biti bolji. U stvari hoćemo napraviti da ljudi smatraju programiranje ko zanat, kad se mogu naučiti, kad su to samo neki životni skillseti koje je moguće samo nadograditi na kraju krajeva. I sve skupa pretvorilo se zapravo u jednu veću priču. S nama je ovdje i Dominik koji je prije nekoliko godina bio polaznik radionica, a danas je mentor. Kako je došlo do toga? Upravo tako. Pa naprosto zaljubio sam se u cijeli koncept JavaScriptanja i uopće da se tak nekad događa u nekom mojem okruženju u Međimurju koje je relativno malo me fasciniralo. I tak sam ja onda upoznao i Robertija i puno ostalih ljudi i velim, taj cijeli aspekt umrežavanja bio je vrlo značajan na JavaScriptanju. I tak sam ja onda svake godine Robertija potezao za rukav, ajmo mi to opet organizirati, ajde da se nekad događa. I nažalost korona nas je proteklih godina spriječila, ali evo konačno sad se održava JavaScriptanje i moramo raditi ono kaj zaista volimo. Hvala vam lijepa. I eto, s ovom jednom lijepom pričom iz entuzijazma i zapravo odvajanja svog slobodnog vremena za druge, pozdravljamo vas iz Čakovca.